Dobar večer, gospođe i gospari. Zahvaljujem na vašem dolasku u Umjetničku galeriju Dubrovnik povodom otvorenja izložbe Vlaho Bukovac, rekapitulacija. Srdačno pozdravljam zamjenicu gradonačelnika grada Dubrovnika, gospođu Jelku Tepšić, predsjednicu Upravnog vijeća Umjetničke galerije Dubrovnik, profesoricu, doktoricu znanosti, gospođu Katiju Bakiju, autoricu izložbe, muzejsku savjetnicu Umjetničke galerije Dubrovnik, gospođu Rozanu Vojvodu. Izložba Vlaho Bukovac, rekapitulacija, izbor zbirke Umjetničke galerije Dubrovnik organizirali smo povodom obilježavanja obljetničke godine, 100. obljetnice o smrti jednog od najznačajnijih protagonista hrvatskog modernog slikarstva. Ovoj večerašnjoj izložbi ili obilježavanju obljetničke godine prethodila je izložba u Klovićevim dvorima u Zagrebu, gdje su upravo bila izložena dijela iz zbirke Umjetničke galerije Dubrovnik i zapravo izložbi u kojoj smo bili kao partner u projektu. Večerašnja izložba na kojoj su zastupljena sva Bukovčeva dijela iz naše bogate zbirke, riječ je o 74 dijela od pariške, zagrebačke, cavtatske i praške faze. Izložba je koncipirana na način s naglaskom na edukativni karakter, o čemu će nešto više reći kasnije autorica izložbe. Izložbu prati bogat dvojezični katalog, to je ujedno i prvi katalog u Vlahu Bukovcu u izdavačkoj djelatnosti Umjetničke galerije Dubrovnik, u kojem su obrađena i zastupljena sva Bukovčeva djela iz naše zbirke. Realizaciju izložbe i tiska kataloga omogućili su grad Dubrovnik i Ministarstvo kulture i medija, koji se ovim putem zahvaljujemo. Prije nego što prepustim riječ autoricu izložbe, završio bi citirajući gospara Zidića, Bukovca i Medovića, nikad dosta i previše. Hvala vam na pažnji. Dobar večer, ja vas isto svih lijepo pozdravljam, hvala što ste došli, izuzetna mi je čast što sam evo, imala tu privilegiju da budem autorica ove izložbe. Riječ je, kao što je ravnatelj već rekao, o svim našim dijelima iz zbirke, dakle to je to, sve smo izložili, 74 umjetnine i u ove tri prostorije, ove prekrasne Vile Banac, smo nekako, dakle u jednoj prostoriji je pariška faza, u drugoj praška i ovoj velikoj središnjoj zagrebačka i cavtatska. Dakle, na neki način smo pokušali približiti njegove stvaralačke faze koje su uvriježene od pojave monografije Vere Kružić-Uhitil 1968. godine i onda dopunjenog izdanja 2005. godine, bez koje zapravo ne počinje jedno ozbiljno istraživanje ovog zaista velikog slikara. I u pratećem katalogu, evo, koji ste imali prilike dobiti, ja sam nekako pokušala i u fusnotama, u nekakvim, uputiti i čitatelja na mnoge druge stvari koje su se dogodile u tom razdoblju, na velike izložbe, na znanstvene doprinose. Ravnatelj je upravo spomenuo veliku izložbu koja je bila u Zagrebu u ovoj obljetničkoj godini, tako da na neki način smo željeli kontekstualizirati ovu našu vrlo vrijednu građu. Dakle, osim što možemo predstaviti sve njegove stvaralačke faze, možemo nekako predstaviti i sve žanrove kojima se Vlaho Bukovac bavio. Dakle, prvenstveno je riječ o portretima, jer kao što znamo, Vlaho Bukovac bio je jedan od najvećih portretista hrvatskog modernog slikarstva. Bio je naprosto i svojom nekakvom osobnošću predodređen da bude dobar portretist. Kao što znamo iz njegove autobiografije Moj život i zapisa njegove najmlađe kćerke Ivanke, portrete je radio jako brzo, znači u par sjedanja, uvijek je nastojao komunicirati sa osobom koju je portretirao. Tako da, recimo, kada znamo da je neke portrete slikao po fotografiji, a neke u živo, uvijek su oni koji je slikao u živo puno bolji, jednako kao što su i portretni vrhunci upravo u portretima obitelji koji su mu bili zaista stalna inspiracija, dakle njegova žena Jelica rođena Pitarević, kćeri Marija, Jelica i Ivanka. I evo, baš bi nekako istaknula portret jedan koji imamo u našoj zbirci, upravo Ivanke pod nazivom Mlada umjetnica, gdje on, znači iz praške faze, portret je
znači napravljen tako da je zaista pun nekakvog očinskog ponosa, dakle njegove dvije, znači srednja kćer Jelica i najmlađa Ivanka su bile prvo njegove neformalne učenice, a potom i jedna od prvih žena, studentica na Pražskoj akademiji likovnih umjetnosti. Potom možemo vidjeti na izložbi izbor veduta pejzaža koji nam upravo pokazuje ono po čemu je on izuzetno značajan za evoluciju hrvatskog modernog slikarstva. Znači, Bukovac je u svom pariškom školovanju kod profesora Cabanela, osim što je bio uspješan u tom oficijelnom dijelu, izlagao na salonu, radio te prikaze, znači, egzotične koje je tadašnji građanski ukus podržavao, znači crnogorke i tako dalje. On je isto tako naučio i lekcije plenerizma, dakle odlazak u prirodu, bavljenje, zapravo proučavanje tih svjetlosnih fenomena i upravo to, tu svjetlu paletu, on 1893. kada dolazi u Zagreb, prenosi cijelom jednom naraštaju. Dakle, zaista se događa jedna nevjerovatna promjena i jedan nevjerovatan uspon u tom vrlo kratkom razdoblju od 1893. do 1898. godine, o kojoj smo i puno naučili sa ovom izložbom koja je bila u prvom dijelu godine. Iz tog razdoblja bih istaknula iz zbirke Umjetničke galerije Dubrovnik dvije velike alegorije umjetnosti, koje je, znači inače postoje četiri takve alegorije, mi čuvamo dvije, ratnu kompoziciju i skulpturu i on ih je radio dakle, za prostor svog ateljeja, dakle bio oslobođen bilo kakvih diktata narudžbe i tu je upotrijebio puno i nekakvih simbola kojima još onako se trudimo, ja sam pokušala i u ovom tekstu kataloga neku svoju interpretaciju dati, ali bojim se da sa toga još izmiče nekakvim našim dosadašnjim interpretacijama. Potom možemo vidjeti, imamo priliku večeras vidjeti i neke manje poznate Bukovčeve radove, kao što su recimo skica za klanjanje suncu iz 1906. godine, koja je na kraju, on radi sliku jednu 1908. godine s tom tematikom, koja se čuva inače u Nacionalnoj galeriji u Pragu, a potom 1915. godine ponovno radi jednu verziju središnjeg dijela. Dakle, očito je da je ta nekakva čudna i osobna mitologija njemu ipak dosta značila. I imamo prilike vidjeti i neke skice recimo iz Cavtatskog perioda, skica za strop Bondinog kazališta, odnosno današnjeg kazališta Marina Držića, zatim recimo skice studija Krista ili studija Anđela za Cavtatsku dioramu. Dakle, mislim da u nekakvoj žanrovskoj raznolikosti ova izložba također dobro upućuje u to kompleksno Bukovčevo stvaralaštvo, no međutim mislim da je nekako zapravo najvažnije da se sa Bukovcem sretnu nove generacije, znači da se dogodi taj jedan susret ne samo s time što je on jedan izvan serijski talentirani slikar, nego i kroz njegov rad, kroz njegova djela zaista se i neki temeljni pojmovi iz povijesti umjetnosti mogu usvojiti. Evo, ja ne bi duljila, pozivam vas svih znači, da razgledate izložbu, samo bih se na kraju htjela zahvaliti dakle, svima iz Umjetničke galerije Dubrovnik koji su mi pomogli u realizaciji ove izložbe, prvenstveno ravnatelju Tonku Smokvini, voditeljici odnosa s javnošću Magdaleni Prkut, muzejskom tehničaru Željku Sušiću i svakako muzejima i galerijama Konavala što su nam ustupili arhivske fotografije Bukovca te muzeju grada Zagreba što su nam ustupili također arhivske fotografije postava Hrvatskog salona iz 1898. godine. Evo, još vas jedan po svih pozdravljam, hvala vam što ste došli i pozivam predsjednicu Upravnog vijeća Umjetničke galerije Dubrovnik, izvanrednu profesoricu i doktoricu znanosti Katju Bakiju da otvori izložbu. Dobar večer svima. Okupio nas je večeras jedan od najvažnijih i najznačajnijih hrvatskih slikara, Vlaho Bukovac.
Vlaho Bukovac je od razdoblja kad se kao 23-godišnjak 1878. prvi put predstavio na Pariškom salonu, pa do svoje posljednje izložbe godinu dana prije svoje smrti 1921. Naime, umire u Pragu 1922. bio je profesor na Akademiji likovnih umjetnosti. Dakle, do te svoje posljednje izložbe godinu dana prije smrti izlagao je na 72 što samostalne, što skupne izložbe i ostavio nam je u baštinu vrijedan i veliki opus koji je iznimno značajan i važan za hrvatsko slikarstvo, za hrvatsku umjetnost, a i za hrvatsku kulturu u cjelini. Ovom izložbom rekapitulacija iz zbirke Umjetničke galerije Dubrovnik predstavljaju se eksponati, odnosno djela Vlaha Bukovca koji se čuvaju u Umjetničkoj galeriji. Ovom izložbom Umjetnička galerija Dubrovnik se primjereno, dostojno uključuje u obilježavanje velike obljetnice Vlaha Bukovca, rekla bih uključuje u Bukovčevu godinu, koju s pravom možemo tako nazivati, pa bi ja ovom prigodom doista na ovom projektu koji nas je svih večeras okupio čestitala cijelom timu Umjetničke galerije na čelu sa ravnateljem gosparom Tonkom Smokvinom, posebice čestitam autorici izložbe, muzejskoj savjetnici, doktorici znanosti Rozani Vojvoda i dakako svim njenim suradnicima, odnosno svima onima koji su bili logistika i tehnička podrška i potpora da se jedna ovakva izložba realizira. Dubrovnik je bio stalna inspiracija Bukovcu. Ja ću samo u ovoj prigodi spomenuti dva njegova monumentalna platna, to je Hrvatski narodni preporod, Svečani zastor u HNK, koji zapravo prikazuje Gundulića koji je na prijestolju, kojeg su Ilirci ustoličili kao kralja hrvatskog pjesništva, a došli su mu se redom pokloniti svi na čelu sa Ljudevitom Gajem. To je Bukovčeva slika koja je alegorija povezivanja preporoditeljskog Dubrovnika i Zagreba, odnosno spajanja hrvatskog sjevera i juga, a potvrđuje ono što je i profesor Banat često govorio, kako su svi Ilirci bili raguzofili, odnosno zaljubljenici u Dubrovnik i dubrovačku baštinu. Svakako večeras, da ne duljim, bih htjela reći da mi je doista velika čast i radost da izložbu rekapitulacija koju prati i po prvi put katalog u kojem su opisani svi predmeti, dakle, odnosno svi eksponati Bukovčevi, da je s radošću mogu proglasiti otvorenom, a vas pozvati da i večeras, a i u razdoblju dok je izložba otvorena, uživate u ovom dubrovačkom dijelu Vlaha Bukovca. Hvala vam. Thank you.